Volja Laha svemogućega da vas i djecu vašu ponizimo i kaznimo sabljom smrti stoji u poruci upućenoj čelnicima pravosudnih institucija, objavio je novinar Josip Šimić. Pored ostalih poruku su primili predsjednik i podpredsjednici VSTS-a, a jednoglasno su u odgovoru da ih ovakve poruke neće zastrašiti. Podpredsjednica ove institucije, Ružica Jukić, je i odgovorila na poruku. Ja sam se odgovorila na poruku. Znači, čim sam je ugledala, da se ne bojim takvih tipova koji su očito dno u društvu, kojima se plaća da plasiraju takve poruke. Čak ima neke informacije da su to određeni ljudi iz politike za plaćanje. O ovom slučaju šute mediji, što je zabrinjavajuće, ocijenila je Jukić, navodeći kako javne medije finansiraju građani. Sve to, kako navodi, budi sumnju da je riječ o političkim pritiscima. Novinar Šimić prijetnje dovodi u direktnu vezu sa liderom SDA. Prije 3 ili 4 dana Bakir Izetbegović je izjavio da pojedini koji imaju tornjeve se pod navodnim znacima izvuku. Mogu odgovorno ovdje reći da je takva konstatacija Bakira Izetbegovića ohrabrila one koji stoje iza ovih prijetnji. Ako jedan član predsjedništva tako kaže, onda takva izjava je zasigurno ohrabrila ovakve manijake da upute ovakvu brutalnu prijetnju. Izjava Izetbegovića i asocijacija na Toranj ide direktno na adresu Radončića, koji je prvostepeno oslobođen političke optužnice. Ukoliko su te procjene tačne, evidentan je pokušaj pritiska na drugostepeno sudsko vijeće. Da iza ovakvih prijetnji stoje određeni radikalni centri političke moći koji su po svaku cijenu željeli vidjeti Fahrudina Radončića iza rešetaka. Ja vjerujem da će se pravosudni djelatnici po svaku cijenu oduprijeti ovakvim degutantnim, ali i brutalnim prijetnjama. Ako pročitate sadržinu tih prijetnji, jasno se vidi ostrašćeni, maliciozni animozitet prema lideru SBB-a Fahrudinu Radončiću, ali i prema onima koji se sasvim neosnovano optužuju da su izvršili nekakav protipravan uticaj. Oni koji vrše protipravan uticaj na rad državnog pravosuđa su ovi koji trenutno upućuju ovakve brutalne prijetnje. Prijeteća poruka stigla je sa broja 065 i na brojeve sudija i tužilaca tužiteljici Dijani Kajmaković, predsjedniku suda Ranku Debevicu kao i sutkinji Hasi Mašović. Predsjednik VSTS-a Milan Tegeltija smatra da prijetnje stižu od onih koji više nemaju kontrolu nad pravosuđem. Direkcija za koordinaciju policijskih tijela radi na provjeri. Traga u toku, ja sve što budem saznala dostavit ću nadležnim organima da to ispitaju. Pa imam neke informacije, čak i da američka ambasada zna ko je to, pa pozivam američku ambasadu da neka kaže o kome se radi. Dok se radi na otkrivanju osobe koja je uputila prijetnje iz obavještajno-bezbjedonosne agencije, koja je odavno van svakog nadzora, nema reakcije, iako bi ova bezbjedonosna agencija mogla putem broja telefona za kratko vrijeme otkriti pošiljaoca. Budući da je poruka upućena direktno na telefone najviših pravosudnih čelnika, sumnja se da je islamistički radikal podržan od nekoga koji ima pristup ovakvim informacijama, što je svakako pitanje za direktora OBE Osmana Mehmedagića.